Marka Volkswagen nastavlja priču o kompaktnim električnim vozilima i nudi prvi pogled na konceptno vozilo koje košta manje od 25.000 eura. Pogon na prednje kotače, doseg do 450 km i novi jezik dizajna elementi su koji se ističu na vozilu ID2All. On će se serijski temeljiti na platformi MEB Entry i jedan je od 10 novih električnih modela koje će marka predstaviti do 2026. godine. Jedan od elemenata novog jezika dizajna je izgled C stupova razvijen za prvi Golf. Model ID2All prvo je vozilo marke s novom interpretacijom tog potpisa. Ostali elementi konceptualnog vozila uključuju simpatičan izgled prednjeg dijela i mnogo dinamike. Interijer se također oslanja na jasan dizajn i odlikuje ga u prvom redu visoko kvalitetni izgled. Tu je i intuitivan infotainment sustav s klasičnom kontrolom glasnoće i odvojenim upravljačkim dijelom klima uređaja. Prtljažnik nudi od 490 do 1330 litara, vrijednost koja premašuje one u višim klasama vozila. Uz poboljšanu platformu, ovaj model opremljen je posebno učinkovitim pogonom, baterijom i tehnologijom punjenja. Ima snažan električni motor sa snagom od 226 konjskih snaga i imat će domet do 450 km. Serijski model ID2All jedan je od 10 novih električnih modela koje će Volkswagen predstaviti do 2026. Također slijedi novi ID3, ID Buzz sa dugim međuosovinskim razmakom i ID7. Osim toga, Volkswagen radi na električnom vozilu po cijeni nižoj od 20.000 eura. Time će tvrtka imati najširu ponudu električnih vozila u usporedbi s konkurencijom, a namjerava ostvariti udio električnih vozila do 80% u Europi. Iz ove njemačke marke tako poručuju kako ID2All demonstrira smjer koji su odabrali za budućnost.